kao prvo da vas sve pozdravim ovdje, drago mi je da vas vidim u ovome broju na Šubićevcu. Znam kad smo krenuli prije nešto više od godinu dana, ovdje je bilo puno priče, šta ćemo, gdje ćemo, koliko ćemo. Bilo nas je dosta manje, evo danas u ovom okviru ovdje stvarno sam ponosan da smo se našli, da možemo, kako bi rekao, najaviti idući korak. Jer i ovo sada gdje jesmo trenutno, i ovo prije godinu dana nije bilo, novo je izgrađeno, nove prostorije, vidite, radimo kamen po kamen, idemo korak po korak. Imamo još neke male zadatke, još ovaj vikend srediti da bi mogli baš zakoračiti kako treba. Ali ovaj projekt danas što predstavljamo, počeo smo, ja mislim, 2-3 mjeseca nakon što smo preuzeli klub, kad nije bilo jasno da li ćemo se vratiti u prvu ligu, gdje ćemo biti u budućnost, ali s tim da se ovakvi projekti rade dugoročno i mi smo najavili bilo od početka da nismo došli na dan, dva, godinu dana, nego da je ovaj projekt dugoročni projekt i da hoćemo u Šibeniku nešto napraviti, da bude stvarno sa fundamentom i da ima stvarno jačinu za budućnost. I daje neku viziju, ne samo što se tiče ogleda stadiona, nego da da viziju za ovaj pomladak. Sad vidimo dole kako trenira U19, imamo i za nas prvu momčad koja se priprema za vikend, ali imamo mi ovdje pionire i juniore koji sada gledaju šta se dešava i oni su ti koji trebaju za 5-6 godina u ovakvim okolnostima igrati.